Dakle, broj mandata, ja sam sinoć kod vas gostovao i dao sam jedan broj, ali mislim da ne treba govoriti o brojevima. Ja mislim da vam je dovoljno reći ovo. Ako su nam prije prošlih izbora, dakle mjesec dana, sad je niti mjesec dana prije izbora, davali 4%. Ako su prije prošlih izbora, 3 dana prije izbora, rekli da Nino Raspudić, Marin Miletić ne ulaze u Sabor, a Nino Raspudić je u svojoj izbornoj jedinici dobio 8, gotovo 9%, znači bio je blizu drugog mandata. Ako smo mi sada u svim anketama od 8 do 10%, onda znate gdje smo. Mi smo svjesni protiv čega se borimo. Mi smo svjesni da se ogroman novac iskrcava u te agencije za istraživanje javnog mijenja. Mi nismo niti jednu naručili, nismo im kune platili. Mi očekujemo ovakav tretman. Dakle, mi očekujemo ovakav tretman. Ali isto tako znamo gdje smo i kako stojimo ako nam oni ovoliko daju. Znači, rekao sam 19-20 mandata jer sam se vratio u 2015. kad je Most bio na svom vrhuncu. Govorimo o takvom rejtingu. Koliko će to biti mandata u ovom trenutku, dakle, nezahvalno procjenjivati, ali Most je sada na onim razinama kad je bio najveće iznenađenje u Hrvatskoj. To ćete vidjeti, ali ne samo Most. Pazite, mi smo sada, ovo je prvi put da mi ne izlazimo sami. Izlazimo u koaliciji sa suverenistima, s nezavisnom listom mladi. Mi smo okupili sve što je čisto i nekompromitirano od centra na desno. I što građani sada mogu? Sada znaju da je svaki glas koji daju Mostu, svako izboru jedinici, da nije bačen glas. Nema više izgovora zašto se neće glasati za jednu opciju izvan HDZ-a i SDP-a. Vaš glas nije bačen glas, Most će biti snažna politička opcija u idućem sazivu Sabora. Ja sam uvjeren da će voditi i Vladu Republike Hrvatske.